Dobar dan i dobrodošli u srpensku emisiju Sport u Istarskoj županiji. Koronavirusa se još nismo riješili, a to je i razlog što je sa nekoliko mjeseci zakašnjenja održano svečano proglašenje najboljih sportaša Istarske županije za prošlu godinu. Organizator je kao i uvijek Savez sportova Istarske županije, a ovogodišnja svečanost održana je u muzejsko-galerijskom prostoru Sveta srca u središtu Pule. Zbog poznatih okolnosti, ovogodišnje proglašenje je bilo nešto manje glamurozno i sa manjem brojem sudionika, a održavalo se u skladu sa protuepidemiološkim mjerama Nacionalnog stožera civilne zaštite. Konačno smo u ovoj godini organizirali svečanu podjelu priznanja najboljim sportašicama i sportaša Istarske županije. Sve nam je bilo prekinuto, naravno, zbog velike te pandemije koja je i cijeli sport, da skoro kažem, zavila u crno. Sad se naziru i svijetli dijelovi toga i ja vjerujem da će do konca godine profunkcionirati sport u ovoj 2020. Interesantno, ali evo, dodjeljujemo nagrade u godini u kojoj je bila normalna, da kažem, a kakva će biti ova, vidjet ćemo do godine. U svakom slučaju, mnogo je napravljeno u prošloj godini što se tiče rezultata i kvalitete sporta u Istri, a to ćemo se osvjedočiti danas kada se budu dodijeljene nagrade, pa ne bih prejudicirao i govorio sada posebno o tome. Samo ću ovako usput, što moram naglasiti, istaknuti bočarski sport, istarski bočarski sport koji je kruna boćanja u Hrvatskoj, a samim time i cijeloga sporta u Istri. Stigli su i uzvanici iz grada i županije koji su se obratili sportašima. Da, živimo, kao što je predsjednik Pavićević rekao, u izazovnim vremenima. Stoga jedna velika zahvala svima vama, sportskim djelatnicima, koji svojim radom i entuzijazmom ipak omogućavate da se ova aktivnost i ovim vremenima može odvijati. Neću biti dug, reću da je nama apsolutno prioritet razvoj sportske infrastrukture. Znate i sami da smo izgradili kompleks gradskih bazena, izgradili stadion, da ulažemo u sportske objekte, imamo nekoliko kvalitetnih sportskih dvorana i da se trudimo prije svega našoj djeci osigurati jednosmjensku nastavu kako bi u popodnevnim satima upravo imali vremena za svoje sportske aktivnosti ili neke druge. Stoga, reći ću samo da potpora grada Pule nikad nije izostala, to je naš moto, tako ćemo nastaviti u buduće. Još jednom čestitke svima na osvojenim nagradama, svako dobro, čujemo zdravlje i budemo odgovorni. Hvala vam. Posebna mi je čast i drago mi je osobno što vas vidim tu okupljene, bez obzira na izvanredne okolnosti. Naravno, nagrade koje ćete danas dobiti su nagrade za prošlu godišnju aktivnost, ali vi i dalje ste na prvoj liniji fronte sportske aktivnosti i dajete primjer svima da je i ovo krizno doba moguće je, ne samo da je moguće, nego je da je poželjno baviti se sa sportom i kao što je rekao vaš predsjednik i ja ga podržavam u svemu oko te misli, sport je najbolji način borbe protiv svih bolesti. Za najuspješnijeg sportaša u Istri za prošlu godinu proglašen je Darijan Živolić iz Bočarskog kluba Pula, svjetski prvak u brzinskom izbijanju i treći na svjetskom prvenstvu u štafetnom izbijanju. Dva je puta postavljao novi hrvatski rekord u štafetnom izbijanju, novi je hrvatski rekorder u mišovitoj štafeti i sudionik momčarskog četvrtfinala Europskog kupa prvaka. Ovo mi je već drugo priznanje za najboljeg sportaša Istre. Prvo je bilo 2013. sada 2019. Stigao sam do toga da sam osvojio naslov svjetskog prvaka u brzinskom izbijanju u Turskoj i bronca u štafetnom izbijanju. Da li sad trenirate, da li se pripremate za nastavak natjecanja u ovo vrijeme korona krize? Pa sada smo upravo u 7. mjesecu završili prvenstvo Hrvatske klupsko i tu smo osvojili naslov i tako da je sad mala pauza. A za dalje ćemo vidjeti kako će biti situacija jer sad je sve stalo. Kako komentirate da istarsko boćanje evo u vrhu hrvatskog boćanja i žene su prvakinje i muškarci? Pa to je jako dobar znak za naš sport i veseli me da su konačno ljudi prepoznali koliko je boćanje važno i da ljudi vide da je to sport koji se nije tako lako baviti, koji zahtijeva dosta treninga i dosta priprema. Za najbolju sportašicu proglašena je ponovno boćarica Labina Nive Sjelovica,
druga ekipno na svjetskom kupu, prvakinja Hrvatske u disciplinama pojedinačno klasično, preciznom i štafetnom izbijanju, te druga u krugovima. Ovo je treća nagrada uzastopno za najbolju sportašicu, znači Istarske županije. Meni osobno uvijek svaka nagrada puno znači za daljnji napredak i trud i zalaganje i ostvarivanje još većih rezultata i ciljeva. A kakav je bio uspjeh, evo ove godine smo uspjeli obraniti titulu prvakinja Hrvatske klubskog, a za dalje ćemo vidjeti. Otvoreno je Europsko prvenstvo za žene koje bi trebalo biti u Sloveniji, nadamo se da nas ova ugroza neće spriječiti da riješimo i to natjecanje do kraja. Za najuspješniju mušku ekipu proglašena je seniorska momčad boćarskog kluba Istra Poreč, koja je osvojila prvo mjesto na prvenstvu Hrvatske i igrala u polufinalu Europskog kupa prvaka. Htio bih se zahvaliti svima koji su prepoznali boćanje kao sport. Stvarno, prošle godine su bili, pokupili smo kao sve nagrade u ženskoj i muškoj konkurenciji sportaši i sportašice. Htio bih se zahvaliti svim mojim igračima koji u ovoj situaciji nisu mogli biti tu, u našoj upravi kluba, koji u ovim teškim trenucima uspijevaju održati sport na nivou. I prije svega, za nas klub prošle godine je bio jedan od uspješnijih u povijesti kluba. Znači, nakon 15 godina vratili smo naslov prvaka države Poreč i sudjelovali smo u završnici polufinalu Kupa Evrope, gdje smo izgubili od prvoplasiranog francuskog kluba i vidim da boćanje u globalu napreduje i treba se što više posvetiti sa radom sa mlađim igračima. Boćarice iz boćarskog kluba. Za najuspješniju žensku ekipu u Istri proglašen je boćarski klub Labin, državni prvak koji je stigao i do polufinala Europskog kupa prvakinja. Naravno da smo ponosne i ja osim što sam dio ekipe koja je najbolja u Hrvatskoj i kapetenica i drugi put nam je već to, tako da smo ponosne da smo potvrdile. Šta vas sad očekuje? Pa evo, neki dan je završilo prvenstvo za ovu godinu, opet smo prve u Hrvatskoj. Ne znamo da li će biti Kup Evrope, vjerojatno ne zbog COVID-a, ali dobro, i to je jedan dobar osjećaj. Hoćete li nastaviti trenirati sad nakon završetka prvenstva tijekom ovoga ljeta ili je gotovo? Moramo malo odmoriti. Ipak postoji ciklus kad se odmara i kad se trenira, tako da sad je definitivno odmor. A nema ni nekih turnira, ni ničega, sve je otkazano, tako da nemamo razloga sad baš trenirati nešto posebno. Najuspješnijim mladim sportašem proglašen je Fran Mileta, bivši rukometaš Labinskog Rudana koji je prešao u Nekse, mladi rukometni reprezentativac koji je izabran u najbolju sedmorku na svjetskom juniorskom prvenstvu gdje je proglašen i najboljim desnim krilom. Nagradu je preuzeo Siniša Verbanac, tajnik sportske zajednice Labin. Za najbolju mladu sportašicu proglašena je Lara Kliba iz judo kluba Istarski borac, prvakinja Hrvatske do 70 kg, sedma na Europskom juniorskom prvenstvu, prva na Europskom juniorskom kupu u Lignanu i treća na Europskom juniorskom kupu u Leibnicu. Ovo mi je jako velika motivacija da se rehabilitiram kako treba i da mi koljeno bude u savršenom stanju da se mogu, naravno, što prije vratiti na strunjeću. Šta se dogodilo? Tu mi je već druga operacija, pukao mi je meniskus i zašili su mi ga dva puta. Da li će to utjecati na tvoju daljnu karijeru, na daljne nastupe? Pa ja pokušavam što manje razmišljati o tome da to odradimo kako treba i da zaboravim. Šta te očekuje nakon rehabilitacije? Pa jako puno treninga, pošto je ovakva situacija, ne znam kad će biti sljedeći turnir, ali ja se nadam što prije. Za najuspješniju ekipu u mlađim kategorijama proglašeni su kadeti Veslačkog kluba Istra iz Pule, državni prvaci u četvercu na Pariće, a Veslački klub Istra imao je i najbolju mladu žensku ekipu, jer su i kadetkinje državne prvakinje u četvercu na Pariće. Ovo priznanje znači da smo mi cure i dečki došli prvi na državnom prvenstvu prošle godine u Zagrebu i onda smo i muški i ženski osvojili nagradu za najuspješnije kadete u Hrvatskoj. I sada se pripremamo, dakle sada nemamo treninge, sada nam je pauza i onda ćemo, sada će nam sljedeći jedan krenuti treninzi i pripreme za sljedeće državno. A očekujemo što veće, bolje rezultate i još tako predivne osjećaje i nagrada. Kako se sad pripremate, da li trenirate?
a zbog ovog koronavirusa malo sad smo se vraćali u treninge, sad smo imali odmor i sad se opet ćemo se vraćati i pripremamo se za regatu. Šta vas očekuje do kraja godine? A nadajmo se najbolji rezultati mogući. Najbolji sportaš s invaliditetom prošle godine bio Luka Bukša iz atletskog kluba Spektar Pula, koji je osvojio prvo mjesto na juniorskom svjetskom prvenstvu u bacanju kugle i drugo u bacanju diska, a treće u bacanju koplja. Nagradu je primila njegova trenerica i predsjednica kluba Katja Lukitić. Ja sam jako zadovoljna prošlom sezonom, imali smo odličnih uspjeha, Luka je postigao to da je bio svjetski juniorski prvak i ne osim prvog mjesta u kugli ostvario je i drugo i treće mjesto u disku i koplju, ali ja sam presretna ne samo zbog rezultata nego zato što atletski klub Spektar broji sad već 8 aktivnih članova koji nadam se bez obzira na ovu situaciju iduće godine vjerujem da će biti isto takvih dobrih rezultata. Za najbolju sportašicu s invaliditetom proglašena je Mikela Ristovski iz atletskog kluba Medulin, prvakinja Hrvatske i treća na svjetskom prvenstvu u Dubaju u skoku u dalj, koja je proglašena i najboljom hrvatskom paralimpijkom u prošloj godini. Prvo mogu reći da mi je priznanje za bolji rad u treningu i ove godine nažalost je malo, mogu reći da je propala zbog ove korone i samo, evo mogu reći samo, mislim treniram se normalno, tako da nadam se sljedeće godine što bolja i nadam se da neće dolazi do ovoga, tih mjera. Za najuspješnijeg trenera proglašen je Romano Grižančić, trener državnih prvakinja ženskog boćarskog kluba Labin i izbornik hrvatske ženske reprezentacije koja je osvojila drugo mjesto na svjetskom kupu. Lijepo je biti najuspješniji trener, međutim to ne bi ništa bilo stvarno da nema ekipe. Tako da evo, hvala svim igračicama na trudu i na zalaganju. Vi ste izbornik hrvatske reprezentacije, kakvi su planovi? Pa gledajte, zbog ove epidemije, pandemije, brojna natjecanja su otkazana. Očekujemo još krajem godine europsko prvenstvo, ali sve visi u zraku, tako da ne znamo još. Vidjet ćemo. Posebnu nagradu dobio je nogometni klub Rovinj za 100 godina neprekidnog rada i djelovanja. Teško je nešto izdvojiti. 100 godina je jako velik period, a u povijesti našeg kluba se stvarno puno toga izdešavalo. Od samog početka pa do današnjeg dana. Jel da? Tako da evo, svakako bi se prisjetio svih onih igrača koji su ponikli u našem omladinskom pogonu i koji su kao i u prošlosti, tako i u sadašnjosti imali priliku promovirati naš klub u drugim sredinama, jel da, imajući priliku baviti se nogometom profesionalno, bilo u državi, bilo u inozemstvu. Nagrade za životno djelo dobili su Goran Vrbanac iz Pule, Sergo Zorko iz Poreća i Anton Peruško iz Pule. Vrbanac je najpoznatiji sportski djelatnik na području sportske rekreacije na području Pule i okolice. Voditelj je službe za sportsku rekreaciju u firmi Uljanik Standard d.o., organizator mnogih velikih sportskih priredbi, te osoba koja je svojim primjerom provođenja sportske rekreacije u Uljaniku motivira ostale tvrtke na području Pule i okolice da samostalno ili u suradnji s Uljanik Standardom provode programe sportske rekreacije. Sergo Zorko iz Poreća, čija boćarska aktivnost datira još od davne 1948. godine, kada je prvi put zaigrao na boće u svom rodnom Dračevcu, kada još nije bilo boćališta u današnjem smislu. Igralo se na travi i po bijelom, neasfaltiranom seoskom putu. Danas je jedan od najzaslužnijih što je boćanje postalo najmasovniji sport na području grada Poreća i šire. Anton Peruško iz Peruški, nogometaš, sportski djelatnik i dobitnik je priznanja Međunarodnog olimpijskog komiteta i FIFA za volonterski rad u sportu 2001. godine. Dobitnik je nagrade za životno djelo Saveza sportova grada Pule 2013. i prvi dobitnik državne nagrade za životno djelo Milan Eralić, koja se u Hrvatskoj dodjeljuje još od 2018. godine u znak priznanja za doprinos u razvoju sporta na lokalnoj razini. Njegovu nagradu preuzeo je sin Zoran.
današnji dan je dokaz da Istra u svoje prirodne ljepote, dobrotu ljudi, gostoljubivost ima i veliku odgovornost prema sportu i brine i skrbi o sportašima. Dakle, suradnju i samu skrb županija i samih gradova u Istarskoj županiji mogu samo pohvaliti. Svake godine sudjeluju u projektima Hrvatskog olimpijskog odbora. Tu mogu iznimno pohvaliti rad sportske zajednice županije kao i svih njezinih članica. Svake godine realiziramo jedan određeni broj projekata koji su vrlo značajni za razvoj sporta, posebice za razvoj sporta djece i mladeži, što je i gradonačelnik ovdje najavio i napomenuo. Dakle, vrlo pohvalno što i gradonačelnik i župan imaju sluha vezano uz naše projekte, jer bez njih sportska zajednica ne bi mogla sudjelovati u tim projektima, a oni su od velikog značaja upravo za ovo što sam rekao, za razvoj sporta djece i mladeži, kao i za sportsku rekreaciju i sve ostalo što je vezano uz sport. Na tome vam iznimno hvala i imat ćete veliku podršku Hrvatskog olimpijskog odbora i dalje u vašem radu bez ikakve rezerve. Nekakvi planovi za dalje, očekivanja s obzirom na ovu situaciju? Pa eto, vi ste uvijek nekakva preteča svemu, pa tako i evo ovome. Vidite u kakvim ćemo uvjetima morati biti spremni živjeti, u kakvim uvjetima ćemo morati funkcionirati. Dakle, od proglašenja do funkcioniranja sportaša više ništa neće biti očito isto kao što je bilo do sada. Mi planiramo u svakom slučaju i projekte prilagođavati tim uvjetima, tako da ćemo u hodu to zajednički mijenjati, a sportska zajednica Istarske županije, konkretno predsjednik sportske zajednice, sudjeluje i u donošenju vrlo važnih dokumenata Hrvatskog olimpijskog odbora, tako da će vjerojatno biti i on uključen u upravo takve strateške stvari i bit ćete na vrijeme obaviješteni o novim korekcijama koje ćemo morati očito izvršiti vezano uz organizaciju sporta, sportske aktivnosti i svega onoga što je vezano uz sport. Svečano proglašenje završilo je zajedničkim fotografiranjem svih nagrađenih sportaša i predstavnika klubova.